Sve vas srdačno pozdravljam, hvalim Isusi Marija. Kako bih želio svakom od vas pružiti ruku, jer svi ste važni, dragom Bogu, i želim da svatko od vas bude meni važan. Molim vas, nemojte zaboraviti o molitvi. Molimo jedan za drugoga. Ove naše emisije, vjerujem da će biti prava kateheza za svakoga. Osluškivanje Božje riječi, koje mora izazvati u nama dinamizam, djelovanje Duha Svetoga. Molimo Gospoda nas dotakne i pohodi u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Isuse, dao si nama svoga duha, molimo te, budi s nama i moli u nama. Amen. Danas ćemo poslušati priču o pticama i prašini. Iz Markova evanđelja, 6. glava, 7. redak do 13. retka. Dozva 12-toricu, te ih poče slati dva po dva, dajući im vlast nad nečistim dusima. I zapovjedi im da na put ne nose ništa osim štapa, ni kruha, ni torbe, ni novca u pojasu, nego da nose samo sandale i da ne oblače dviju haljina. I govoraše im, kad uđete gdje u kuću, u njoj ostanite dok ne odete odande. Ako vas gdje ne prime, te vas ne poslušaju, iziđite odande i otresite prah ispod svojih nogu njima na svjedočanstvo. Otišavši, propovjedali su obraćenje, izgonili mnoge zloduhe i mnoge su nemoćnike mazali uljem i oni su ozdravljali. Dragi moji, to je crkva i takvu crkvu volim. Crkva koja živi Božju riječ i crkva koja se obukla u snagu Duha Svetoga. Crkva nije samo ljudska ustanova. Crkva to si ti i ja u sili Duha Svetoga. Mi smo Kristovo tijelo. Imamo tatu na nebu. Često zaboravljamo da crkva nosi u sebi veliku Božju snagu. A ona je čuvarica od tajstva. Utemeljena na 12-torici, nosi radosnu vijest svakome čovjeku. Zar to nije čudesno? Isus nije prestao navješćivati Božju riječ. On to čini danas po svojim biskupima, svećenicima, đakonima i laicima. Po tebi, brate i sestro. Nemoj misliti da crkva tebe ne treba. Treba! Isus je izabrao one koji je on sam želio. Nije se vodio njihovim izgledom, ponašanjem, jer su bili lijepi, pametni, nego vjernošću. Kaže knjiga prva Samuela da Bog ne gleda na vanjštinu, Bog gleda u srce. On se služi ljudskom slabošću kako bi se obilovala njegova snaga. Dragi moji, možda imate problema, možda ti konkretno imaš problema prihvatiti svoga župnika, kapelana. Ne možeš se sabrati na svetoj misiji i sve ti se čini potpuno dosadnim. Iste geste, način govora, znate kako to krene. Ajoj, opet isto, dosadno. Ništa novo više ne očekuješ, nego si kažeš nekako ću izdržat tih sat vremena, možda 45 minuta, ako bude dobar, pa idemo kući. Ponekad misliš da se sve što se događa tijekom svete mise događa se izvan tebe. Ti jesi došao u tu konkretnu crkvu, ali ono, sve freske gledaš, brate. S lijeve strane, s desne strane, ko ti je došao, ko nije došao. Kako se obukao? Jesi, ali tvoj duh nije tu. Kao da se to tebe ne tiče, niti si pozvan na sudjelovanje. Tako razmišljanje može potpuno zbuniti. Stvarnost crkve i njezina snaga obuhvaća i tvoj svakodnevni život, pružajući ti put k spasenju, put kojim crkva kroči. Crkva kroči naprijed u duhu Isusa Krista. Isus šalje svoje apostole po dvojicu. Na grčkom je jeziku autor to zapisao vrlo simpatično. Kaže duo-duo. I nije to neka igra na karte. Nego duo-duo, dva po dva. Crkveni oci
Uspoređuju to mjesto i način zapisa s knjigom Postanka, kada je Noa u svojoj arci sačuvao prema Božjoj providnosti po dvije ptice. Par po par. Po dvije životinje. Duo, duo. Nadalje, Sirah govori da su sva djela Božja dva po dva. U starini se istinitost djelovanja poistovjećuje s dvojicom. Moraju uvijek biti dva svjedoka. Prema tome, Isusovi zaslanici koji idu dva po dva kroče u sili njegova autoriteta. Oni su zapravo poput onih ptica koje očuvane od svakoga zla navješćuju Božju slavu u cijelome svijetu. Po apostolskim rukama događa se mnoga čudesa. To su ta Božja djela danas o kojima govori Sirah. Tu gdje je zajedništvo u ljubavi, događaju se uvijek čudesa. Vjerujte mi. Tu gdje čovjek prizna svoju slabost, Boga nadilazi svojom jakošću, jer se uvijek jakost u slabosti usavršuje. Apostoli su propovijedali obraćenje, izganjali zloduhe, mnoge su nemoćnike mazali uljem i oni su uzdravljali. Bili su svjesni da njihova zadaća uopće neće biti laka. Mnogi će ih odbaciti, naići će na otpor, na narazumijevanje, na odbačenost. Iako će doživjeti poraz za koji već sada znaju, moraju učiniti nešto što je bilo poznato u starom svijetu. Kako kaže njima Isus, otresite prah ispod svojih nogu. Iako je čovjek nastao od praha zemlje, ipak se prah povezuje s griješnošću. U knjizi Otkrivenja je zapisano da oni koji nisu primili Božju riječ, na kobni će dan bacati prašinu na svoju glavu. Tako će biti na sudnji dan, kada će Isus doći u slavi. Svi koji nisu primili navještaj Božje riječi, koji nisu primili Isusa, Božju riječ, spasenje, bacat će prašinu u zrak, tražeći spasenje. No tada će biti kasno. Što mi zapravo imamo s tim svim? Želio bih da shvatiš, draga sestro, dragi brate, iako ti je možda svega i dosta u životu i umoran si od svih naših nagovora, svećenika, možda ove emisije, mamre i tako dalje, da si poput ptice. I to poput one očuvane ptice. U arci. Često arka je upravo Sveto pismo, Božja riječ. Ali tu sad pticu šalje sam Isus u ocean ovoga svijeta. Ali očuvan si. Često se na krilima, našim krilima, nalazi prašina koja zna temeljito okužiti cijelo naše biće. Slabi smo, padamo u grijeh, ali po Kristovu autoritetu dižimo se iz prašine koju moramo otresti sa sebe, jer ona ne dopušta letjeti. Ne možemo poletjeti zbog praha na sebi. Mi smo svi poput ptica u prašini, ali Isus računa s nama, računa s tobom. Možemo se naći u situaciji kako kažemo da vjerujemo u Boga, ali u svakodnevnici to biva drugačije, znate. Brinemo tjeskobno, živciramo se, jedemo jedan drugoga. Kao da smo zaboravili da smo Isusove ptice osposobljene za let i zato da posvjedočimo za Gospodina. Očito imamo problema s pouzdanjem u Božju providnost i ne vjerujemo da nas je On poslao i da brine za nas. On je sam želio svoju crkvu pod okriljem koje brine i za najmanju ptičicu. Bog u Isusu Kristu brine za tebe. Samo zato da ta mala ptičica jednostavno ne ostane u prašini. Otkrimo iznova snagu crkve. To je djelovanje Duha Svetoga, jer po njemu Isus Krist prisutan u svakom sakramentu. On živi, On je među nama. I kao što kaže pjesma nad pjesmama, jako volim tu knjigu, Isus svoju zaručnicu, to jest tebe,
zove, pazi, golubice moja, jel ti muž tako rekao jutros? Ili danas, golubice moja? A Bog ti iznova to ponavlja. Golubice moja, ne boj se demona bolesti. Ne boj se đavla, jer je Bog s tobom. Tvoj je život u Božim rukama. Potpuno. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetu. Kako bi jaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. I hvala ti Bože što brineš za nas, što si naše živote sačuvao u tvojim rukama. Amen. Blagoslov vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti.